Dobro, ja sam lično završio polusezonu prije 10 dana. U međuvremenu sam malo trenirao. Dobro, ja očekujem u suštini da se mi dobro spremimo i da ne bude povreda. A onda sama očekivanja na prvenstvu, to će i neki drugi bolje kazati. Ja ne bih se opuštao tom trenutku. Što se tiče mene, prošli put sam bio povrijeđen, nisam, malo sam bio povrijeđen, pa nisam mogao doći. Sad sam zdrav. Šta ti misliš o povratku Luka Bonaca? Koliko može da pomogne? Ne znam kako može da pomogne. Evo sad, prvi dan, prvi trening, to je još, nismo ni odradili trening. A što da mislim, Vuko je, svi znamo kako je Vuko igrač i koliko Vuko može pomoći. A ostalo je na selektoru i trenerima da odrede kako i u kom pravcu će se to odvijati. Mislim, ja tebi prvo okupljenje sa Šolom, eto bio sam tamo prošao, bio sam povrijeđen, nije te bilo od svjetskog, što misliš kako ti se činilo to stranje? Pa dobro, eto, prošli put nisam bio zato što sam bio povrijeđen, ali prošli put je bila ta prijateljska utakmica samo sa Rumunijom i reprezentacija odigrala odlično, tako da u suštini održali smo taj neki nivo svakog okupljanja koji je zadovoljavajući. Recimo, prije dvije godine ste bili među 12, što misliš, može li se sad to pomoviti kako biš čini grupa prije svega? Sigurno da možemo ponoviti uspjeh, ali moramo biti oprezni zato što opet imamo taj derbi sa Srbijom. Imamo Mađarsku koja je u uzlaznoj putanji, imaju puno vrhunskih igrača. I imamo Island na kraju koji je i on reprezentacija puna zvijezda, tako da ne znam, rekao sam o očekivanjima, neka priča neko drugi, ja ne znam o tome, ne bavim se tom.